Na 13. auditornim vježbama proučavat ćemo trofazne sustave, te ćemo definirati osnovne spojeve i napravit ćemo definiciju faznih i linijskih veličina. Nulti primjer. Za trofazni simetrični izvor uz vezan spoju poznat je fazor linijskog napona URS. Ako je poznat i redoslijed faza izvora RST, odredi sve preostale fazore faznih i linijskih napona i nacrtaj odgovarajući fazorski dijagram. Ako malo bolje proučimo ovu šemu, vidimo zapravo da ovakav trofazni izvor se sastoji od 3 sinusna naponska izvora, a minus od svakog tog izvora gleda u zajedničku točku ili ti zvjezdišta. To je ovdje samo na drugačiji način prikazano. Znači, malo jednostavniji prikaz. Svaki od ova 3 fazora zapravo ima istu duljinu, ali ono što je glavno svojstvo, da su ti fazori razmaknuti za 2π radijana, to je 120 stupnjeva. I te napone ćemo zvati fazni naponi. Općenite oznake su R, S, T, a možemo pisati i 1, 2 i 3. Za simetričan sustav vrijedi da je UR plus US plus UT jednako 0. To također vrijedi i ako zapišemo u obliku vremenskih funkcija. UR plus US plus UT jednako je 0. Fazori UR, US i UT zapravo predstavljaju fazne napone. Znači, fazni napon ovog trofaznog izvora, na primjer UF1 ovdje na slici, možemo ga označiti i sa UR, na primjer na ovaj način. To je zapravo napon između točke R i, ajmo reći, točke 0. Ako govorimo o faznom naponu UF2, možemo to isto označiti kao US, to je zapravo napon između točke S i 0. Isto vrijedi i za UF3, to je fazni napon. Za njega vrijedi da je to zapravo napon između točke 3 i 0, odnosno T i 0, ovisno o tome kakve smo oznake uzeli. Znači, tu govorimo o ovim faznim naponima. U općenitom slučaju možemo reći da nam je, na primjer, ovaj fazni napon UR pod kutem 0. Znači, uzet ćemo početni kut 0 i vodimo računa o redoslijedu faza. Pa kako onda to izgleda? Znači, ako nam je ovo tu UR, onda nam je US ovako pod kutem od minus 120, a UT nam je pod kutem od 120. To također možemo ovako smjestiti i u koordinatni sustav. Znači, tu nam je kao imaginarna os, tu nam je realna os. I sad možemo zaključiti. Znači, ovaj tu dole kut je minus 120, ovaj gore kut je 120. Općenito, onda ćemo zapisati da je zapravo UR, to je fazni napon, i stavili smo ga pod kut 0. US, znači njegova efektivna vrijednost, nazvat ćemo je UF također, to je minus 120 stupnjeva, i UT, to je pod 120 stupnjeva. Kako sad odrediti odnos između fazne i linijske veličine? To je ono što se od nas traži u zadatku. Definirali smo da su UR, US i UT fazni naponi, a sad idemo pogledati što je linijski napon. Na primjer, ako govorimo o ovom linijskom naponu, to je napon, znači, između točke R i točke S. Možemo se zapisati onda U, R, S jednako je čemu? To je napon UR minus US. Zašto? Znači, krenemo od točke R i idemo prema točki S. Tu dođemo prvo na plus i onda tu dođemo na minus. To je kao da piše U fazno 1 minus U fazno 2.
I sada možemo uvrstiti ovdje ove veličine i što ćemo zapravo dobiti? Znači, ova razlika će nam se pokazati da je zapravo koren iz 3 u fazno pod kutem od 30 stupnjeva. Kako sad to dokazati? Pa mi zapravo možemo ove UR i US oduzeti. Kako oduzimamo vektore? Tako da od ovog tu vektora napravimo suprotan vektor. To nam je ovdje ovako fazor. Znači tu stavimo minus US i sad zbroj ova dva možemo na primjer pravilom paralelograma dobiti ovako taj URS. Ako je ovo tu bilo, znači ovo je bilo pod kutem od 120, onda će nam ovaj tu cijeli kut biti 60, a tu nam fali još naravno 30 da bi dobili ovako pravi kut. Ono što zaključujemo da je kut između ovog tu faznog napona UR i URS 30 stupnjeva. Ako je ovo 30, onda je i ovaj tu komad isto 30 stupnjeva i onda ovdje dobijamo nekakav romb. Ovo nam je ufazno i ovo tu je ufazno. U ovom rombu, znači sve stranice su iste duljine, a ovaj tu kut nam je 120 stupnjeva. I sad ako pogledamo ovaj tu trokut, možemo napisati kosinus poučak. Ovo tu ćemo nazvati onda U-linijsko. Znači taj U-linijski nam je zapravo URS. Možemo se raspisati, znači ovako, imamo sljedeću stvar. U-fazno, U-linijsko 120 stupnjeva. Pišemo kosinus poučak. U-linijsko na kvadrat je U-fazno na kvadrat plus U-fazno na kvadrat minus 2 puta U-fazno kosinus 120 stupnjeva. 2 puta minus 1/2 plus U na kvadrat i kad zbrojimo U na kvadrat plus U na kvadrat plus ovih tu U na kvadrat, dobit ćemo da je zapravo U-linijsko na kvadrat 3 U-fazno na kvadrat. Sve korijenujemo, U-linijsko je korijen iz 3 U-fazno. Zapravo smo time pokazali da u simetričnom ovako, znači kad imamo ovako simetrični izvor, da je linijska veličina korijen iz 3 puta veća od fazne veličine. A to ćete dobiti ovdje ako oduzmete ove tu dvije vrijednosti pomoću kalkulatora. Možemo to, na primjer, prezentirati. Evo, pretpostavljamo da nam je U-fazno, uzet ćemo broj 1, je uopće bitno. Znači, to je 1 pod kutem od 0 stupnjeva minus 1 pod kutem od minus 120 stupnjeva. To kad izračunamo, dobit ćemo korijen iz 3, znači U-fazno, a kut je 30 stupnjeva. Ista logika bi onda vrijedila i za preostale linijske napone, pa možemo napisati da je UST, to je zapravo US minus UT. I to kad raspišemo, dobit ćemo korijen iz 3 U-fazno, ali će kut biti minus 90. Ponovo možemo pomoću kalkulatora to provjeriti. I sad ponovo vidimo da je zapravo razmak između ova dva linijska napona 120 stupnjeva. Onda je logikom moguće zaključiti da je idući linijski napon UTR je zapravo to je UT minus UR. Možemo to i sa slike pogledati. Znači UTR to je između 3 i 1. Znači to je, idemo na plus, to je UT, dođemo na minus UR. To je korijen iz 3 U-fazno, kut je 150 stupnjeva volt. To je jednostavno pokazati i ovim oduzimanjem ovakvih tu fazora na slici. Možemo možda pokazati, na primjer, za UST, znači to je US minus UT dođe ovako na suprotnu
stranu i onda zbroj ova dva nam daje točno UST. Ovdje smo rekli da je ovo minus UT i ponovo smo primijenili pravilo paralelograma. Istu stvar možemo napraviti za UTR, znači napravimo minus UR i sad zbrojimo UT i minus UR, ovako pravilo paralelograma i tu ćemo dobiti UTR. Evo, to predstavlja zapravo fazorski dijagram. Ako želimo to prikazati topografskim dijagramom, onda možemo ove vektore zapravo samo translatirati. Znači, ja ću ponoviti još jednom ovako. To je UR, US i UT. I sad smo tu pokazali da je ovaj URS, znači to nam je zapravo ovo tu. Samo smo ga ovako translatirali tako da spojimo ova dva kraja fazora. Onda dalje imamo UTR, njega možemo ovako povući. I za kraj imamo UST. Vidimo da u ovu prvu oznaku nam gleda vrh, to jest kraj ovog fazora. Znači, gleda nam u S. Sa ove slike se vrlo jasno vidi da je zapravo kut između fazorske i linijske veličine ovako 30 stupnjeva, dok je ovaj tu gore kut 120 stupnjeva. I ovdje možemo sad ponovo povezati ovaj tu kosinusov poučak. Znači, ovo tu su fazne veličine, a ovo tu su linijske. Naravno da tu govorimo o jednakostraničnom trokutu. I sad možemo se nakon svih ovih zaključaka vratiti na naš početak. Nama je zapravo zadan URS pod kutom od 30. Sad taj kut se točno poklopio s ovom slikom kako sam ja ovo tu na početku i nacrtao, pa ćemo na temelju toga izvesti onda zaključke, to jest rješenja ovog tu zadatka. Ako nam je URS pod kutom od 30, a tu smo dokazali da je kut između fazne i ove linijske veličine 30 stupnjeva, onda znamo da nam je UR pod kutom 0 stupnjeva. Također smo došli do zaključka da je fazna veličina linijska kroz korijen iz 3. Ako ovdje pročitamo da je linijska 380, dijeljenjem sa korijen iz 3 dobit ćemo zapravo da je fazna veličina 219,4 V. I onda iz toga pišemo UR nam je 219,4, kut je 0. I to vidimo lijepo s ove tu slike. US nam je također 219,4, ali je pod kutem minus 120. I na kraju imamo UT, 219,4, kut je od 120 stupnjeva. Mi smo ovdje tu minus 120 stupnjeva mogli napisati i kao 240 stupnjeva. To je potpuno ista stvar. Idemo sad još napisati preostale linijske napone. URS nam je zadano, to je 380 kut je 30. I sad također razlika u kutu između ovih linijskih veličina mora biti 120 stupnjeva i to vidimo. To je 380 kut je minus 90 stupnjeva, a ovo je 380 kut je 150 stupnjeva. To se također tu vidi i sa ove slike. Znači, UTR je pod kutem od 150, UST pod kutem od minus 90. Ako bi nam ovdje bio zadan nekakav drugačiji kut, onda bi zapravo sve trebalo rotirati. Ovisno, ako je tipa tu 40 stupnjeva, onda bi nam UR bio pod kutem od 10 stupnjeva. Znači, potpuno isti princip i dalje radi. Dodatno ćemo još prikazati kako nastaju sinusoidalne funkcije koje opisuju trofazni simetrični izvor. Prvo ćemo u ovaj fazorski dijagram ucrtati fazor UR, onda fazor US i fazor UT. Fazor UR smo stavili da ima početni fazni kut od 0 stupnjeva,
to znači da je US pod kutem minus 120 stupnjeva, a UT je pod kutem od 120 stupnjeva. Također, svaki ovaj tu fazor ima i svoj odgovarajući rotirajući vektor. Rotacijom tog vektora obrnuto od kazaljke na satu zapravo ćemo dobiti odgovarajuće sinusoide. Idemo pogledati kako to izgleda. Znači, rotacijom odgovarajućih rotirajućih vektora mi zapravo dobijamo na ovaj način sinusoide između kojih je fazni pomak od 120 stupnjeva. U nastavku ćemo napraviti pregled konfiguracija u zvijezda-zvijezda spoju. Tako ćemo prvo pogledati zvijezda-zvijezda spoj bez nul vodiča, onda ćemo pogledati s nul vodiča. Također, promatrat ćemo situaciju kad imamo simetrično i nesimetrično trošilo. Prvi primjer. Simetrično trofazno trošilo u zvijezda spoju trovodno je bez nul vodiča spojeno na trofazni simetrični izvor linijskog napona 381 V. U svakoj fazi trošila je impedancija 50 plus J25 ohma. Potrebno odrediti napon između zvjezdišta, fazne napone trošila, linijske struje, fazorski dijagram, snage po fazama trošila, ukupnu snagu trošila. Dodatno, ako dođe do prekida u fazi 1, odredite napon između zvjezdišta trošila i zvjezdišta izvora. Ovdje tu je na 3 načina zapravo prikazana šema o kojoj tu govorimo. Znači, govorimo o simetričnom trofaznom trošilu. Ove 3 impedancije imaju isti iznos, te tu šemu možemo prikazati na ovaj način ili na ovaj tu način. Ovdje podrazumijevamo da nam je onda sa lijeve strane na ove tu linije spojen simetrični trofazni izvor. Da bi odredili napon između zvjezdišta, prvo idemo odrediti fazne napone izvora, znači U1, U2 i U3. Sjetimo se, ako nam je zadan linijski napon, onda je fazni napon U linijski kroz korijen iz 3. 381 kroz korijen iz 3, to ćemo zakružiti da nam je 220 V. Također moramo odabrati početni fazni kut, na primjer za U1 uzet ćemo da je početni fazni kut pod 0 stupnjeva, onda znamo da je razmak između faza 120, pa je onda U2 220 pod kutem minus 120 stupnjeva volti, a U3 220 pod kutem 120 stupnjeva volti. Možemo se skicirati mali fazorski dijagram kako nam to izgleda. Znači ovo nam je U1, imamo ovako U2 i gore imamo U3. Znači ovo tu su sve fazne veličine. E sad, ako nam je zadana ova tu impedancija i znamo ove fazne veličine napona izvora, mi zapravo nekako moramo nekom od metoda odrediti koliki bi bio napon između ove tu dvije točke. Idemo sad općenito metodom potencijala čvorova izvesti izraz za određivanje tog napona. Vidimo da nam ova mreža zapravo ima ovako dva čvora, pa nam je onda zapravo najjednostavnija ta metoda potencijala čvorova. Metoda potencijala čvorova. Uzet ćemo, na primjer, da nam je tu zamljenja. Vidimo da su ove dvije šeme iste, pa ćemo po ovoj tu šemi objašnjavati, zato što nam je malo jednostavnije pratiti što je kako spojeno. I sad, ovo tu nam je struja i 1, i 2, i 3. Zbroj te 3 struje prema prvom Kirchhoffovom zakonu mora biti 0. I sad idemo raspisati svaku struju. Ovo neka nam bude potencijal phi 0 crtica. I 1 je onda. Krećemo od 0 i idemo prema phi 0 crtica. Znači 0 minus phi 0 crtica. Ovaj izvor plus 1, on tjera struju prema van. Znači to je plus U1 kroz impedancija Z1. Plus
0 minus V0 crtica plus U2 kroz Z2. Znači samo raspisujemo sad za struju I2, sve je simetrično zadano, pa onda dovoljno promijeniti samo indeks. Plus 0 minus V0 crtica plus U3 kroz Z3 jednako je 0. I sad pomoću malo jednostavne matematike, ako pomnožimo sve sa Z1, Z2 i Z3, možemo odavde izraziti čemu jednako V0 crtica. Taj dio izvoda ću preskočiti jer zapravo samo poznavanjem osnovne algebarskih operacija možemo izraziti taj V0 crtica van. Kad to napravimo, dobit ćemo nešto ovako. Dobit ćemo U1 kroz Z1 plus U2 kroz Z2 plus U3 kroz Z3, a dole u nazivniku imamo 1 kroz Z1 plus 1 kroz Z2 plus 1 kroz Z3. I to je zapravo jednako taj napon u 0 crtica. Zašto je to jednako tome? Pa zato što je to razlika ovih tu potencijala, a ovo tu nam je 0 V. Znači, zapravo ovaj tu potencijal točke V0 crtica odgovara tom naponu u 0 crtica 0, to je naponu između zvjezdišta. Ovaj tu izraz nas treba zapravo podsjetiti na nešto što se zove Milmanov teorem. Sjetite se da smo Milmanov teorem zapravo definirali u mreži koja se sastoji od dva čvora. I mi dalje više nećemo trebati metodom potencijala čvorova ovako to sve izvoditi, nego možemo se sjetiti da nam je možda malo jednostavnije, kad određujemo ovako napon između zvjezdišta u ovoj mreži, da direktno iskoristimo Milmanov teorem. Pošto su u ovom tu zadatku sve impedancije iste, onda ću ih ja proglasiti da su jednake Z. I onda nam izraz izgleda ovako. U1 kroz Z plus U2 kroz Z plus U3 kroz Z, 1 kroz Z plus 1 kroz Z plus 1 kroz Z. To je sve jednako tom naponu u 0 crtica. Možemo brojnik i nazivnik pomnožiti sa impedancijom Z i dobit ćemo onda ovako, da je U1 plus U2 plus U3, onda mi je 1 plus 1 plus 1, to je kroz 3. I sad vidimo da ovo gore u brojniku je zapravo 0. Jer sjetite se da je zbroj ova 3 fazora 0, zato što su svi razmaknuti za 120 stupnjeva. To se vrlo jednostavno pokaže ako ove 3 vrijednosti zbrojite u kalkulator. To je 0 kroz 3 i napon između zvjezdišta je 0 V. Time smo riješili A dio zadatka. U B dijelu zadatka moramo naći koliki su fazni naponi trošila. Možemo ovako pogledati. U 0 crtica 0 jednako je. Krećemo od točke 0 crtica i idem prema 0. Ako mi je ovo tu smjer struje, onda imamo ovako plus minus. Ovo tu ćemo nazvati UZ1, ovo neka bude UZ2, a ovo UZ3. UZ1, UZ2 i UZ3 to su zapravo fazni naponi trošila. I sad idemo, znači, krećemo odavde, dođemo tu na minus, UZ1, dođemo na plus, U1. I onda odavde možemo izraziti čemu jednako UZ1. UZ1 jednako je U1 minus U0 crtica 0. Istu priču možemo ponoviti i za drugu fazu i za treću fazu, pa ću samo napisati izvedene izraze. Znači, onda je UZ2 jednako U2 minus U0 crtica 0 i UZ3 je U3 minus U0 crtica 0. U ovom specifičnom primjeru, pošto je trošilo simetrično, napon između zvjezdišta je 0, nama zapravo izrazi postaju još jednostavniji. To jest, fazni napon na trošilu jednak je faznom naponu izvora. Znači da je UZ1 jednako U1, UZ2 jednako je U2, UZ3 jednako je U3. I to su točno ove vrijednosti koje smo gore na početku odredili.
i ovo to je 220, kut je 120 stupnjeva volti. Evo, imamo ovako zapisane rezultate u polarnom obliku. Dalje što se od nas traži je da odredimo linijske struje. U početnom primjeru, a i ovdje smo naglasili da su u ovakvoj konfiguraciji zvijezda-zvijezda fazni naponi korijeni s 3 puta manji od linijskih napona, ali što vrijedi za struje? Vidimo da ova tu struja I1, znači nju ćemo nazvati linijska struja, ona nam teče od ovog zvjezdišta prema ovom tu zvjezdištu i prolazi i kroz ovaj izvor i kroz ovo tu trošilo. I zapravo onda vidimo da su linijske i fazne struje istog iznosa. E sad, kako odrediti te struje? Pa ako nam ta struja prolazi kroz ovo tu trošilo, a mi smo izračunali koliki je tu fazni napon, onda pomoću ovog faznog napona u Z1 i poznavanja impedancija Z1 možemo odrediti koliko je struja I1. Onda idemo to tako zapisati. Znači, I1 je jednako UZ1 kroz Z1. Uvršit ćemo podatke, to je 220 pod kutem 0, Z1 je 50 plus J 25. I kad uvrstimo numeričke vrijednosti, I1 nam ispadne 3,94, kut je minus 26,6 stupnjeva ampera. Ista logika vrijedi i za I2, ali i za I3. Z1, Z2, Z3, znači govorimo o simetričnom trošilu, znači isti su, a u brojniku moramo samo paziti da uvrstimo ispravne fazore napona, znači to je minus 120 kut, a ovdje je 120. I naravno kad to izračunamo dobit ćemo iste efektivne vrijednosti struja, ali one će također biti međusobno pomaknute za 120 stupnjeva. Znači ovo je minus 146,57, a ovaj tu kut nam ispadne 93,44 stupnjeva ampera. I sad bi trebalo sve te struje i ove napone o kojima su pričali prikazati u fazorskom dijagramu. Fazorski dijagram je prikazan na sljedećoj slici, te su pod određenim kutevima, kako je tu i definirano, ucrtani fazori napona i struja. Također vidite da je znači, kut između struja 120 stupnjeva, dok se fazni napon izvora i fazni napon trošila, oni se međusobno tu poklapaju. Vidite da su jedni drugi pod kutem 0 stupnjeva. Onda U2 i UZ2 se također poklapaju i oni su tu pod kutem od minus 120 stupnjeva, te to vrijedi i za ovu tu treću fazu. Napon između zvjezdišta je 0, pa je on zapravo tu ovako samo kao jedna točka, znači nema ga 0. U nastavku što moramo odrediti je snage po fazama trošila i ukupnu snagu trošila. Ako želimo odrediti snage po fazama, možemo onda ovako pisati. Snaga u ovoj prvoj fazi jednaka je efektivna vrijednost struje na kvadrat puta realni dio impedancije Z. Izračunali smo da je I1 3,94, pa pišemo na kvadrat i uzimamo realni dio impedancije. Impedancija je bila 50 plus J25, možemo se tu podsjetiti. Znači da uzimamo realni dio te impedancije, to je puta 50. I onda nam je radna snaga u fazi 1 774,2 W. Isto stvar možemo ponoviti i za jalovu snagu, znači to je I1 na kvadrat, ali sad moramo uzeti imaginarni dio impedancije. To je onda 3,94 na kvadrat puta 25. I onda nam Q1 ispadne 387,1 bar. I sad kad smo riješili sve u fazi 1,
što vrijede za fazu 2. Pošto je ista efektna vrijednost struje, impedancija je ista, naravno će biti onda ista i radna i jalova snaga. Pa onda možemo napisati da je P2 jednako P3 jednako P1. Znači naravno to isto vrijedi i za ovu tu treću fazu jer govorimo o simetričnom trošenju. Također vrijedi da je Q2 jednako Q3 jednako Q1. I na temelju toga zaključujemo da je ukupna radna snaga zapravo 3 puta P1. I to kad izračunamo 3 puta 774,2 dobit ćemo 2322,6 W. Te možemo odrediti ukupnu jalovu snagu, to je 3Q1, to je 1161,3 W. Time smo riješili zapravo ukupnu radnu i jalovu snagu i naravno da možemo doći do ukupne prividne snage. Sjetimo se trokuta snage S, P, Q, Pitagorijev poučak, to je P na kvadrat plus Q na kvadrat i to kad se uvrsti dobit ćemo 2596,75 volt ampera. Evo ga, time smo zapravo proračunali snage po fazama trošila i odredili ukupnu snagu trošila. Pregled svih rezultata koje smo dobili u ovom zadatku dan je u ovom tu desnom stupcu. Znači, na početku smo određivali faze napona izvora, trošilo je simetrično, dokazali smo da je taj napon 0, izveli smo prema Milmanovom teoremu izraz za određivanje tog napona, pokazali smo pošto je ovaj tu napon između zvjezdišta 0, da su faze napona i trošila jednake zapravo fazi naponima izvora. Na temelju faznih napona trošila proračunali smo linijske struje kao omjer faznog napona trošila kroz impedancija. Potom, kad smo saznali struje i poznamo impedancije, proračunali smo snage po fazama i onda smo odredili ukupnu snagu trošila. Ono što moramo još odrediti u prvom primjeru je ako dođe do prekida u fazi 1, odredite napon između zvjezdišta trošila i zvjezdišta izvora. Također, bit će dana i rješenja svih onda preostalih podzadataka nakon što se dogodi prekid u fazi 1. Ovdje to je i nacrtano, znači došlo do prekida u fazi 1 i sad idemo ponoviti korak, to jest objasniti kako odrediti napon između zvjezdišta. Možemo se sjetiti onog izraza za Milmanov teorem. Znači imali smo U1 kroz Z1 plus U2 kroz Z2 plus U3 kroz Z3, 1 kroz Z1 plus 1 kroz Z2 plus 1 kroz Z3. Ovaj dio sad možemo maknuti. Pošto su nam impedancije iste, znači Z2 jednako je Z3 jednako je Z, onda ovo možemo pisati kao U2 kroz Z plus U3 kroz Z, a ovdje imamo 1 kroz Z plus 1 kroz Z. Ako pomnožimo brojnik sa Z i nazivnik sa Z, dobit ćemo da je to U2 plus U3 kroz 2. Ako uvrstimo zadane napone, ovo je bilo pod minus 120, a ovo to je pod 120 kroz 2, dobit ćemo da je napon između zvjezdišta sad minus 110 volti. Nakon što smo odredili napon između zvjezdišta, možemo ga pokazati. Znači, on je tu. To je ta vrijednost. I vidimo da točno iznosi polovicu vrijednosti faznog napona. Ova struja I1 je 0 ampera. I sad, ako želimo ponoviti sve korake od prije, znači odrediti fazne napone trošila, fazne struje, te linijske struje, te snage, postupamo ponovo po ovim formulama koje smo tu prije dali. Znači, možemo ponovo odrediti fazne napone trošila prema ovim tu izrazima. Sad znači moramo uračunati taj fazni napon između zvjezdišta. Potom možemo odrediti prema ovim izrazima linijske struje. Nacrtamo novi fazovski dijagram. Te možemo odrediti snage po fazama. U prvoj fazi snaga je 0 jer je došlo do prekida. I zapravo svi rezultati po koracima koji su dani na početku primjeru, dani su tu u ovom
stupcu. Znači vidimo da je struja 0 ampera i da su ove tu snage 0 vata, odnosno 0 volt ampera. Evo ga, time je završen prvi primjer. Drugi primjer. Nesimetrično trofazno trošilo u zvijezda spoju je trovodno, bez nul vodiča, spojeno na trofazni simetrični izvor linijskog napona 379,3 V. Impedancije koje se nalaze u pojedinoj fazi trošila su redom Z1, Z2 i Z3. Potrebno odrediti ponovo napon između zvjezdišta, faze napone trošila, linijske struje, fazorski dijagram, snage po fazama te ukupnu snagu trošila. Prvo ćemo iz ovog linijskog napona odrediti koliko iznosi fazni napon. Fazni napon je linijski kroz korijen iz 3. To kad izračunamo to je 219. Potom ćemo odrediti fazne napone izvora. U1 je onda 219, uzet ćemo početni fazni kut od 0 stupnjeva. U2 je 219 putem minus 120 stupnjeva i U3 je 219 pod kutem od 120 stupnjeva. Pazimo na označavanje, znači on nam je U1, U2 i U3. Evo ga, i svi su razmaknuti za 120 stupnjeva. Idemo sad odrediti napon između zvjezdišta. U prošlom primjeru kod simetričnog trofaznog trošila pokazali smo da je taj napon 0. U ovom slučaju to neće biti tako. Ponovo ćemo iskoristiti Milmanov teorem, te pišemo U1 kroz Z1 plus U2 kroz Z2 plus U3 kroz Z3, 1 kroz Z1 plus 1 kroz Z2 plus 1 kroz Z3. I sad bi trebalo tu uvrstiti ove sve numeričke vrijednosti, te ćemo dobiti 39,37, kut je minus 4,61 stupanj volt. Idemo dalje odrediti faze napona trošila. Pokazali smo također u prvom primjeru da te faze napona možemo odrediti iz sljedećih relacija. U Z1 je fazni napon izvora U1 minus napon između zvjezdišta. Onda u Z2, to je U2 minus napon između zvjezdišta i fazni napon trošila u Z3, to je U3 minus U0 crtica 0. U1, U2 i U3, tu smo se ispisali vrijednosti, a tu smo izračunali koliko je taj napon između zvjezdišta. Kad uvrstimo rezultate kad uvrstimo ove vrijednosti u kalkulator, dobit ćemo sljedeće rezultate. UZ1 je 179,79, kut je 1,01 stupnjeva volti. UZ2 je 238,55, kut je minus 128,57 stupnjeva volti. I UZ3 243,53, kut je 127,65 stupnjeva volti. Dalje moramo odrediti linijske struje. Onda nam je I1 jednako UZ1 kroz Z1, I2 je UZ2 kroz Z2 i I3 je UZ3 kroz Z3. Nakon što vrstimo numeričke vrijednosti dobit ćemo brojeve. 5,979, kut je 4,82 stupnja ampera. I2 je 2,95, kut je minus 136,4 stupnja ampera. I I3 je 4,12, kut je 158,11 stupnja ampera. Potom treba nacrtati fazorski dijagram. Ja ću pokazati samo rješenje. Znači, tu su ucrtani U1, U2 i U3. Znači, oni su međusobno razmaknuti za 120 stupnjeva. Potom su ucrtani fazni naponi
trošila, UZ1, UZ2 i UZ3. Također tu vidimo i napon između zvjezdišta, te imamo struje I1, to nam je ova struja, onda imamo struju ovako I2 i I3. Vidimo da su različite efektivne vrijednosti tih struja i da nisu pod pravilom, to jest da nisu pod jednakim kutem razmaknute, to jest vidimo da govorimo o nesimetričnom trošilu. Također, potrebno je odrediti i snage po fazama i ukupnu snagu. Sad kad ćemo određivati snage po fazama, onda ćemo računati P1 to je I1 na kvadrat puta realni dio od impedancije Z1. Q1 je I1 na kvadrat puta imaginarni dio impedancije od Z1. Moramo paziti da je ova impedancija Z1 kapacitivnog karaktera, također impedancija Z3 je kapacitivnog karaktera, pa će nam onda Q biti manji od 0. Također i ovdje tu. Sjetimo se trokuta snage. Znači može biti ovako prema gore okrenut, ali može biti i prema dole. Dok ovdje tu će biti Q veći od 0. I sad tu je potrebno samo uvrstiti vrijednosti. Znači I1 na kvadrat, to smo tu odredili, to je 5,979 na kvadrat, puta realni dio je 30. U principu ponavljamo cijeli postupak kao i u prvom primjeru, ali ćemo sad za P2 morati izračunati nove. Znači morat ćemo uvrstiti efektivnu vrijednost struje I2 na kvadrat. To nam je 2,95 i uzimamo naravno realni dio impedancije Z2. Evo ga, onda to ponovimo, znači za Q2, to je I2 na kvadrat puta imaginarni dio impedancije Z2. Onda računamo P3 i Q3. Sad uzimamo efektivnu vrijednost struje I3. Ovdje uzmemo realni dio. Ovdje uzmemo imaginarni dio. Nakon što smo odredili te iznose snaga po fazama, moramo odrediti ukupnu snagu. Ukupna snaga je P1 plus P2 plus P3, znači to je ukupna radna snaga. Ukupna jalova je Q1 plus Q2 plus Q3. I prividna je onda koren iz P na kvadrat plus Q na kvadrat. Ovdje po koracima dano sve izračunato ovo o čemu smo pričali. Znači, ove vrijednosti pripadaju tu, ove vrijednosti pripadaju za ovaj tu dio zadatka. Uočite da je Q1 manji od 0 kao i Q3, dok je Q2 pozitivan zato što je impedancija Z2 induktivnog karaktera. Treći primjer. Simetrično trofazno trošilo u zvijezda spoju je četverovodno s nulvodičem spojeno na trofazni izvor linijskog napona 381 V. U svakoj fazi trošila je impedancija 50 plus 45 ohma. Odredite napon između zvjezdišta, fazne napone trošila, linijske struje struje nulvodiča, fazorski dijagram, snage po fazama, ukupnu snagu trošila. To će nam biti prvi dio zadatka. Drugi dio zadatka, ako dođe do prekida vodiča faze 1, ponovite sve podzadatke od A do F. Također, sve zadatke od A do F potrebno je ponoviti ako dođe do prekida vodiča faze 1 i 2. Idemo prvo vidjeti u čemu je razlika u trećem primjeru u odnosu na prvi i drugi primjer. U ovom primjeru možete uočiti da su zvjezdišta spojena nulvodiča. Ove linijske struje, one teku od izvora prema trošilu, znači I1, I2 i I3 teku prema trošilu, dok ova struja nulvodiča, ona teče od trošila prema izvoru. Ono zbog čega je važan taj nulvodič, na primjer ako se dogodi prekid jedne faze, mi ćemo pokazati da zapravo u preostale dvije faze neće se nikakve strujno-naponske prilike promijeniti, to jest preostale faze će nastaviti raditi normalno. Čak ako se dogodi prekid i u dvije faze, treća faza će i dalje normalno raditi.
Pa evo idemo sad na početku pokazati, to jest koliki je napon između zvjezdišta ako imamo sve tri faze uključene. Te idemo naravno izračunati ove tu sve podzadatke od A do F. Znači, rješavamo prvi dio zadatka. Napon između zvjezdišta možemo odmah zaključiti koliko je. Vidimo da su ove tu dvije točke, znači 0 i 0 crtica, povezane znači nulvodičem i na taj način smo ove dvije točke doveli na isti potencijal. U tom slučaju, kad su te točke na istom potencijalu, zapravo ćemo postići da je napon između zvjezdišta 0 V. To ima za posljedicu zapravo da su naponi na fazama trošila jednaki faznim naponima izvora. Znači, ovaj tu napon se zapravo prenosi tu. Ovaj tu, a ovaj tu. Dodatna stvar, to bi vrijedilo u slučaju simetričnog trofaznog trošila i da nemamo ovaj tu nulvodič. Samo se sjetite prvog primjera od danas. Znači, u prvom primjeru koji smo objašnjavali, mi smo izračunali da je napon između ove tu dvije točke 0 V. Tako da u slučaju kad imamo, na primjer, simetrično trofazno trošilo, ako ni ne povežemo ova zvjezdišta nulvodičem, i dalje će ovi tu naponi na fazama trošila biti zapravo jednaki faznim naponima izvora. U tom slučaju čak nije ni potrebno onda spajati ovako zvjezdišta nulvodičem, jer na taj način možemo štediti na samim vodovima, to jest štedimo na bakru. Idemo sad onda zaključiti koliko bi bili fazni naponi trošila. Znači, pokazali smo, to jest objasnili smo, da je fazni napon trošila jednak zapravo fazni napon izvora u općenitom obliku minus napon zvjezdišta. Pošto je napon između zvjezdišta 0 V, onda zapravo dobijamo da je UZ1 jednako U1. E sad, koliko nam iznosi U1? Imamo linijski napon od 381 V, onda moramo proračunati koliko su fazni naponi. Znači, U fazno je U linijsko kroz korijen iz 3, to je 220 V, i ponovo ćemo zapisati si onda ove tu fazne napone izvora. Za U1 ćemo ponovo uzeti početni fazni kut od 0 stupnjeva. Onda tu imamo minus 120 i tu imamo 120. Ako to nacrtamo, U1, U2, U3. I onda iz sveg navedenog pišemo zaključak čemu su jednaki fazni naponi trošila. UZ2 jednako je U2, UZ3 jednako je U3. Vrijednost U1, U2 i U3 piše gore, neću sad to tu prepisivati. Linijske struje u potpunosti na isti način određujemo. I1 je onda UZ1 kroz Z1, I2 je UZ2 kroz Z2, I3 je UZ3 kroz Z3. Pošto se radi o simetričnom trošilu, onda će zapravo ova struja nulvodiča biti 0. Jer I0 je I1 plus I2 plus I3. Zbranjem ovih tu vrijednosti možemo jednostavno pokazati da je ta struja 0 ampera. Dalje bi trebalo nacrtati fazorski dijagram i odrediti snage po fazama trošila i ukupnu snagu. Za snage smo već pokazali kako se računaju, znači to je isto kao u prvom primjeru, dovoljno izračunati snagu prve faze i pomnožiti sa 3. Znači, računamo ravnu snagu prve faze, to je I1 na kvadrat puta realni dio od impedancije Z. I onda će ukupna ravna snaga biti 3P1. Istu stvar možemo ponoviti za jalovu snagu. Imaginarni dio od impedancije Z. Onda je ukupna jalova snaga 3Q1. I iz toga preko trokuta snage dođemo do prividne snage S. Poslije ću prikazati numerička
numeričke vrijednosti koje odgovaraju ovom tu prvom dijelu zadatka. Evo ga, time smo zapravo prošli ova sva pod pitanja iz prvog dijela zadatka. U drugom dijelu zadatka promatramo prekid vodiča faze 1. Znači, ako prekinemo ovaj tu, znači ako tu dođe do prekida tipa u ovoj liniji skoči osigurač, što se onda dešava? Imamo Z2 i Z3 i tu imamo još ovako spoj ovog tu nul vodiča. I dalje vrijedi isto pravilo da je onda napon između zvjezdišta 0 V, zato što su ove tu dvije točke na istom potencijalu, to je spojene su sa nul vodičem. I baš upravo zbog toga nam se ovi tu fazni naponi trošila ne mijenjaju. Znači UZ1, UZ2 i UZ3, oni ostaju isti. Pošto je došlo prekida u prvoj fazi, onda nam je I1 jednako 0 ampera, ali I2 i I3 oni ostaju isti. Struja nul vodiča, ona će biti jednaka zbroju I2 plus I3. Snage po fazama računamo potpuno na isti način, samo sad će nam snaga P1 i Q1 biti 0. Dalje treba naći ukupnu snagu, znači za ukupnu snagu P moramo zbrojiti P2 plus P3, a za Q moramo zbrojiti Q2 plus Q3. I dalje vrijedi da je znači P2 jednako P3 i Q2 jednako Q3. Znači, zahvaljujući ovom tu nul vodiču, nama je stanje unutar faze 2 i faze 3 ostalo normalno. Znači, te faze trošila i dalje normalno rad. Evo, ovo to je bio prekid vodiča faze 1, znači to je bio drugi dio zadatka. Idemo sad još tu pokazati treći dio zadatka. U trećem dijelu zadatka dolazi do prekida vodiča faze 1 i faze 2. I sad, što se desi? Znači, moramo odrediti opet svoje podkorake. Znači, dogodi se to da je napon između zvjezdišta i dalje 0 V. Znači, ova faza u potpunosti normalno radi. UZ1, UZ2 i UZ3, oni ostaju isti. Tu smo pokazali koliko oni iznose. Jedino što je sada uz struju I1 koja je 0 i struja I2 je 0 ampera, dok je struja I3 ostala ista. Također, onda lagano je zaključiti da je struja I0 zapravo jednaka struji I3. Tako smo odredili i linijske struje i struju nul vodiča. Fazorski dijagram ćemo pokazati, a snage se računaju na isti način. To jest, tu su nam P i Q 0, također tu su isto P i Q 0, a ovdje imamo P3 i Q3, gdje zapravo P3 i Q3 odgovaraju ukupnoj radnoj, odnosno ukupnoj jalovoj snazi. Možemo pogledati kako izgledaju fazorski dijagrami. Ovo je bio prvi slučaj, govorimo o simetričnom trošilu. Vidimo da je kut između struja svugdje po 120 stupnjeva. Fazni naponi izvora i trošila se poklapaju i također su razmaknuti za po 120 stupnjeva. Evo da tu ide ovako. To je prva situacija. U drugoj situaciji došlo je do prekida faze 1 i sad vidimo da ova struja I1 koja je bila tu, nje ovdje više nemamo, ali struja I2 i I3, one su i dalje ostale iste. Dodatno, vidite da s brojem I2 plus I3, znači pravom paralelogramom, može dobiti struju I0. Fazni naponi izvora i trošila se nisu mijenjali, znači u potpunosti su dalje isti. Ako pogledamo prekid prve i druge faze, vidimo da nam je sad zapravo ostala samo struja I3.
Znači, ona se stvarno poklapa u ova sva tri slučaja i ta struja I3 jednaka je zapravo struji I0. A što se dogodilo sa faznim naponima izvora i trošila? Pa ništa, ostali su iste. Također, evo u nastavku možete sad pogledati sva rješenja po ovim podzadacima u ovom zadatku. Znači, prvi dio zadatka je bio kad imamo aktivne sve tri faze, prekid u prvoj fazi i prekid u prvoj i drugoj fazi. Vidimo da su napon između zvjezdišta u sva tri slučaja bio je isti, kao i fazni naponi izvora i fazni naponi trošila. Kako je došlo do prekida pojedine faze? Vidimo da je u toj fazi struja bila 0. Znači ovdje je bila I1 0, ovdje I1 i 2. To je automatski utjecalo i na snage po fazama. Znači tu su snage bile 0, a to je snaga u prvoj i drugoj fazi bila 0. Dodatno možete uočiti da struje se po fazama, ove koje su ostale aktivne i dalje, znači ove struje su ostale iste, nisu se mijenjale. Jedino što se mijenjalo je bila ova tu struja 0 vodiča. Evo ga, i vidimo sad kako se pojedina faza isključivala, zapravo ukupna snaga trošila je bila sve manja i manja. Četvrti primjer. Nesimetrično trofazno trošilo u zvjezdnom spoju je četverovodno s nulovodičem spojeno na trofazni izvor linijskog napona 391,4 V. Impedancije koje se nalaze u pojedinoj fazi trošila su redom Z1, Z2 i Z3. Potrebno odrediti ponovo napon između zvjezdišta, fazne napone trošila, linijske struje i struju nulovodiča, fazarski dijagram, snage po fazama i ukupnu snagu. Ponovo moramo iz linijskog napona odrediti koliko je fazni napon, znači to je U linijski kroz korijen iz 3, ova vrijednost kroz korijen iz 3 nam daje 226 V. Idemo odrediti onda fazne napone izvora, U1, U2, U3, to je 226, morat ćemo uzeti početni fazni kut od 0, onda nam ovdje je minus 120, ovdje imamo 120. U1, U2 i U3. Neovisno o tome što ovo trošilo nesimetrično, i dalje će vrijediti da je napon između zvjezdišta 0 V, zato što imamo ovako spoj, to jest spojena su sa ovako žicom, to jest 0 vodiča. Znači ponovo je zaključak da je ovo tu 0 V. Ako povežemo to sa prethodnim primjerom, onda znamo da su faze naponi trošila, UZ1 je onda U1, UZ2 je U2, UZ3 je U3. Znači, ponovo se ovi naponi tu prenose. Dalje moramo odrediti linijske struje i struju 0 vodiča. Linijske struje ponovo računamo kako smo prije pokazali. To je UZ1, znači fazni napon kroz Z1. Onda I2 je UZ2 kroz Z2 i I3 je UZ3 kroz Z3. Naravno sad su vrste samo numeričke vrijednosti i dobit ćemo te struje I1, I2 i I3. Razlika u odnosu na prethodni primjer je da ova struja 0 vodiča sad neće biti 0. Struju 0 vodiča možemo odrediti kao zbroj struja I1 plus I2 plus I3. Znači vidimo, na primjer ovaj čvor, ulazi nam struje I1, I2, I3, a I0 izlazi prema van. Znači primijenili smo najobičniji prvi Kirchhoff zakon. Pokazat ćemo nastavno kako izgleda fazarski dijagram. Snage i ukupnu snagu, znači to računamo u potpunosti na isti način kao u prethodnim primjerima, tako da ću dati samo gotova rješenja. Evo, ovdje je prikazan taj fazarski dijagram. Vidimo da imamo nekakvu struju I0 i trošilo je naravno nesimetrično.
Nesimetrično, znači vidimo da su nam struje pod nekakvim drugačijim kutovima, znači nije onaj pravilni razmak od 120 stupnjeva, te su drugačije i efektivne vrijednosti. Ono što je ostalo sačuvano, to su fazni naponi izvora, jednaki su faznim naponima trošila. Vidimo da se ti fazori ovako poklapaju. Preostala rješenja, znači ono što smo rekli pokazati, danas su tu u ovom desnom stupcu. Tako da možete uvrstiti one sve izraze koje smo prethodno izvodili i provjeriti ove rezultate. Peti primjer. Simetrično trofazno trošilo u zvijezda spoju je četverovodno s impedancijom Z0 na 0 vodiču spojeno na trofazni izvor linijskog napona 381 V. U svakoj fazi trošila je impedancija 50 plus 45 Ω. Potrebno odrediti napon između zvjezdišta, fazne napone, linijske struje, struju 0 vodiča, fazorski dijagram snage po fazama trošila i ukupnu snagu trošila. Već sam prije rekla da kad nam je ovako trošilo simetrično, da je napon između zvjezdišta 0 V. Možemo to pokazati općenito ponovo pomoću Milmanovog teorema. Znači, što nam vrijedi? U0 crtica 0 jednako U1 kroz Z1 plus U2 kroz Z2 plus U3 kroz Z3 kroz 1 kroz Z1 plus 1 kroz Z2 plus 1 kroz Z3 plus 1 kroz Z0. Pošto se radi o simetričnom trošilu, vrijedi da je Z1 jednako Z2, jednako je Z3, jednako je Z0. Pardon, jednako je samo Z. I onda ćemo to supstituirati. Znači, to je U1 kroz Z plus U2 kroz Z plus U3 kroz Z. Ovo to je 1 kroz Z plus 1 kroz Z plus 1 kroz Z plus 1 kroz Z 0. I sad možemo tu gore izlučiti 1 kroz Z i dobimo U1 plus U2 plus U3 kroz, ovo tu bi se trebalo ovdje pripisati. I sad znamo još sa samog početka, a i ako si nacrtamo ovako mali fazorski dijagram, da je zbroj U1 plus U2 plus U3 0. Znači oni su pod kutem od 120 stupnjeva. Ponovo možemo tu odrediti da je U-fazno 220 V, znači U1 nam je 220 sa početnim kutem od 0, U2 je također 220, samo pod kutem minus 120, i U3 je 220, kut je 120 stupnjeva volti. Evo, znači tu smo sad napisali malo drugačiji ovaj izraz za napon između zvjezdišta, zato što imamo dodano i ovu impedanciju na 0 vodiču, ali ona zapravo ne utječe u ovom slučaju na taj napon između zvjezdišta, zato što je trošilo simetrično. I tu smo da gore pokazali, znači da je raspisom ovog tu dijela, znači kad, na primjer, proglasimo da je Z1 jednako Z2 jednako Z3 jednako općenito nekakav Z, tu smo izlučili ovaj zajednički 1 kroz Z i tu smo pokazali da je ovo tu 0 volti. Dalje su zaključci onda isti, znači UZ1 je u ovom slučaju jednako U1, UZ2 jednako je U2 i UZ3 jednako je U3. Ponovo se ovi tu fazni naponi izjednačavaju sa faznim naponima trošila. Linijske struje je isto dosta jednostavno onda odrediti, to je UZ1 kroz Z1, onda je I2 UZ2 kroz Z2 i I3 je UZ3 kroz Z3. Struja 0 vodiča je 0, zato što će ove struje biti se razmaknute za kut od 120 stupnja. Fazorski dijagram ćemo pokazati.
a snage se računaju na ekvivalentni način. Ovdje je dan prikaz fazorskog dijagrama, a ovdje su dana i rješenja. Znači vidimo da je napon između zvjezdišta 0 V, ali da je i ova struja kroz nul vodič 0 A. Šesti primjer. Nesimetrično trofazno trošilo u zvjezda spoju je četverovodno s impedancijom Z0 na nul vodiču, spojeno na trofazni izvor linijskog napona 259,8 V. Impedancije koje se nalaze u pojedinoj fazi trošila su redom Z1, Z2 i Z3. Potrebno odrediti napon između zvjezdišta, faza napona trošila, linijske struje i struju nul vodiča, fazorski dijagram, snage po fazama i snagu trošila. Idemo sad ponovo pomoću Millmanovog teorema odrediti napon između zvjezdišta. Znamo da taj napon sad nije nula jer govorimo o nesimetričnom trošilu. Izraz glasi onda ovako, to je U1 kroz Z1 plus U2 kroz Z2 plus U3 kroz Z3, a dole imamo 1 kroz Z1 plus 1 kroz Z2 plus 1 kroz Z3 plus 1 kroz Z0. U1, U2 i U3 možemo odrediti pomoću izraza da je U-fazno u linijsko kroz korijen iz 3. 259,8 kroz korijen iz 3 nam daje 150 V. I onda je U1, U2, U3, to je 150, samo su kutevi ovako ponovo. Znači, fazne pomoći su po 120 stupnjeva. I sad, kad smo odredili U1, U2 i U3, zapravo možemo uvrstiti tu sve zadane numeričke vrijednosti, te ćemo pomoću ovog Millmanovog teorema odrediti da je napon između zvjezdišta 21,22, kut je 23,33 stupnja ovdje. I sad možemo lagano doći do faze napona trošila. Znači UZ1, to nam je tu, znači UZ1 je U1 minus U0 crtica 0. UZ2, to je U2 minus U0 crtica 0 i UZ3 je U3 minus U0 crtica 0. Sad više neće vrijediti da su fazni naponi izvora jednaki faznim naponima na trošilo. Potom, iz faznih napona trošila možemo odrediti struje I1, I2 i I3. Znači, I1 nam je UZ1 kroz Z1, UZ2 kroz Z2 i I3 je UZ3 kroz Z3. Struju kroz nul vodič možemo odrediti kao zbroj I1 plus I2 plus I3. Snage i ukupnu snagu računamo na isti način. Idemo samo pogledati kako izgleda fazorski dijagram. Znači, u fazorskom dijagramu vidimo zapravo da nas ovi tu naponi više ne poklapaju. Također imamo i nekakav napon između zvjezdišta i imamo struje I1, I2 i 3 koje u zbroju daju struju I0. Pregled, znači kad uvrstimo ove tu izraza, pregled svih tih rješenja je dan ponovo u ovom tu desnom stupcu. Sedmi primjer. Trofazno trošilo prema slici spojeno na simetričan sustav faznog napona 100 V. Odredi pokazivanja vatmetra ako je zadano Z1, Z2 i Z3. Ovdje nam je direktno zadana fazna vrijednost napona, pa onda možemo ponovo napisati koliko nam je U1, U2
i U3. Za U1 ćemo uzeti početni fazni kut od 0 stupnjeva. U2 je onda pod minus 120 stupnjeva, a U3 je pod 120 stupnjeva volti. Da bi odredili pokazivanje vatmetra, moramo zapravo malo proučiti kako je taj vatmetar spojen. Znači, ovdje imamo strujnu stezarku i tu nam prolazi struja I2, to je linijska struja. Dok ova tu naponska stezarka, znači, ona tu, znači imamo mjerenje napona između ove linije 1 i linije 3. Znamo da pokazivanje vatmetra možemo odrediti preko izraza, znači napon između ove prve i treće linije puta ova tu linijska struja I2 i puta kosinus alfa, pri čemu ovaj kut alfa, kut između struje i ovog tu napona. Kako sad odrediti struju I2? Pa, struja I2 jednaka je, znači, napon U2 kroz Z2. Napon U2 nam iznosi 100 pod kutem minus 120 stupnjeva, a Z2 nam je zadano, to je 10 pod kutem od 60 stupnjeva. I to kad uvrstimo u kalkulator dobit ćemo zapravo 10 pod kutem minus 180 stupnjeva ampera. Ovdje možete uočiti da nemate sa lijeve strane nacrtane izvore, ali to vidimo da je zapravo spojeno, znači to je konfiguracija zvijezda, te imamo spoj sa nulvodičem. Sjetimo se, ako imamo spoj sa nulvodičem, da zapravo, znači, fazni napon izvora odgovara faznom naponu na trošku. Zato ovu tu struju I2 možemo izračunati kao U2 kroz Z2. Znači, U2 je zapravo u Z2, oni su isti u ovom slučaju. Nakon što smo odredili struju I2, idemo naći napon U1,3, to je U1 minus U3, to je 100 minus 100 pod kutem od 120 stupnjeva. Tu možemo pokazati i u kalkulatoru kako se vrsti. Znači 100 minus 100 pod kutem od 120 i dobit ćemo 173,2 ili ti 100 korijena iz 3 pod kutem od minus 30 stupnjeva. To je znači 100 korijena iz 3 kut je minus 30 stupnjeva volti. Da bi izračunali ovu tu snagu, znači uzet ćemo efektivnu vrijednost tog napona, to je 100 korijena iz 3, I2 nam je 10, i sad moramo naći koliki je kosinus kuta između ovog napona i struje. Znači I2 nam je ovako pod kutem minus 180, a napon U1,3 je pod kutem od minus 30. Ako to smjestimo ovako koordinatni sustav, može biti malo jasnije. Znači tu nam je taj kut od minus 30, a ovaj tu kut je od 180. Kut između struje i ovog napona U1,3 je onda 150 stupnjeva. I onda tu pišem puta kosinus 150. Kad ovo ukucamo u kalkulator, dobit ćemo da je pokazivanje vatmetra minus 1500 W.